Da, prema popisu, zadnjem popisu koje je naša država radila 1991. godine, odnosno prije rata, Krupac je imao 325, ja mislim, otprilike stanovnika. Međutim, dolazilo je do, tako kažem, stručno se izrazim, do migracije, raznih migriranja, što pod uticajem rata, što pod uticajem raznih drugih društveno-političkih faktora. Sad možda po ovom popisu stanovništva, mislim da sad otprilike da ima oko 200 ljudi. I to je problem veliki, što je velika stopa smrtnosti, odnosno kako se to kaže sociološki, velika stopa mortaliteta. Mnogo je više, nažalost, umrlih nego rođenih u proteklom periodu. Onda isto sa druge strane došlo je do odseljavanja mladih iz sela. Dakle, konkretno mladi gledaju na selo kao na, ne, za Krupac ne možemo reći da je klasično selo. Mislim da ima takav geografski položaj da je predgrađe jednog velikog grada, Sarajeva, da je na tako, tako, tako ima takav položaj ima da se može i te kako lijepo živjeti ovdje. Ja recimo kao mlad čovjek i kao mislim sutra da nikad ne bi ovo mjesto ovdje napustio i ne bi otišao negdje dalje da živim. I mislim koliko god sutra mogu ja da pomognem, koliko je moje moći da pomognem i da unaprijedim život ovdje ovih mještana, da ću to uraditi i da od toga ne bi nikad bježao.